Svima pozdravljamo vas i ove godine na tradicionalnom predstavljanju božićne potrošačke košarice za tročlanu obitelj. Božićna košarica obuhvaća nekoliko dana, dakle obuhvaća Badnjak, obuhvaća Božić, blagdan Svetoga Stjepana i poslije toga naravno staru i novu godinu. Godinama kako smo to i pratili, godinama smo primijetili da ta košarica iz godine u godinu lagano poskupljuje, no moram priznati da nikad, doista nikad, niti jedne godine od kad mi pratimo košaricu, košarica nije bila ovoliko skupa. Već prošle godine su najave vrlo jasno pokazivale da se izliječe izvan onih nekakvih klasičnih okvira, međutim ipak su te akcije i prošle godine donekle primirile taj rast. Ove godine smo čekali doista do zadnjeg. Tako da smo još zadnje cijene prikupljali ovaj vikend i jučer tijekom dana i prekjučer tijekom dana. Jučer smo i naša gospodarska savjetnica i ja još jednom doista za svaki slučaj pregledali sve. Gledali smo i normative, gledali smo sastav, uspoređivali smo cijene, gledali smo jesmo li možda negdje pogriješili, no nažalost nismo. Tako da ova naša košarica zapravo ima svoja tri dijela. Jedino ona najskuplja košarica bi bila doista ono što je u duhu tradicije. Ona srednja košarica već predstavlja neko odstupanje, tu su već neki lagani uzvuci. Ona najskromnija košarica doista je, više bih rekao, na razini samo pukog obilježavanja i prisjećanja, nego li što je bilo kakva ozbiljna košarica. I tu su situacije sljedeće. Ona najskuplja košarica, jedina u duhu tradicije, ona sadrži i negdje doista u najvećem dijelu samo prosječne cijene koje smo prikupili za pojedine artikle i ona ove godine iznosi 417 eura i nešto sitno centi. Ona srednja košarica gdje smo već pomalo gledali ne samo prosječne cijene, nego smo izvlačili negdje i poneku akcijsku cijenu, ona je na razini 176 eura i nešto sitno centa. Ona najskromnija košarica koja doista je ono dno dna, što bismo rekli, po samoj mogućnosti obilježavanja, ona je završila negdje na 98 eura i nešto sitno centa. Kad usporedimo sa prošlom godinom, onda vidimo da je ovogodišnja, ona najskuplja tradicionalna košarica, poskupjela za 21%.